Dobar vam večer, dobrodošli u ovaj naš društveni centar Drenova kojeg smo prvi puta predstavili riječkoj javnosti jučer i vi ste naša prva publika u ovom novom prostoru. Drago nam je da večeras imamo nekoliko događanja. Najprije pjeva mješoviti pjevački zbor Drenova. Zapravo ženski. Nakon toga održat će se gospodin Ranko Starac, arheolog iz Pomorskog i povijesnog muzeja u Rijeci, održat će predavanje o Ilirima, budući da je tema večerašnje izložbe Tihomira Ivančana upravo bajkovita Ilirija. Nadam se da ćete uživati u večerašnjem programu i hvala vam još jedan put što ste nas posjetili. Nisam rekla. Dakle, mješoviti pjevački zbor Drenova vodi maestra Nedeljka Srebo. Nedeljka, a naš uvaženi pijanist Stipe Bilić večeras nas prati, jako smo ponosni i ujedno želim najaviti sutrašnji njegov koncert koji radi sa svojim prijateljima, isto tako Drenovčanima, sa Antonijom Havelkom koji svira violončelo i oboisticom Dorom Draclin. Pa evo, svi ste pozvani da dođete i sutra. Hvala vam. Bravo! Thank you.
Dražan je to,
sidi kraj mene. Vidija sam ljubav tvoju, noćas bez tebe. Govori ništa na nju, ja još volim je. Ne diraj mi ljubav moju, ne mogu bez nje. Baby.
Naša